Ovo je crkva u Ljekovoj. Evo gdje je jedna granata pala. Ovo je od minobacača. Po 120 mm. Udarilo u stijenu. Evo gdje je još jedan. Se sve rasvjetlo. Idemo Ljekovu. Ovo radi tank. Čuvađe smo mi neka spavali. Sve je to. Evo dok Hrvati ruše... Ide dva nemaš. Dobar. Vidi ga. Da, Dobar. Pravi šta je primjerak to? blavara. Dobar. Je valja za ručak? Dobar. O,